osjećate, zapravo vjerujem da se dobro osjećate. Među nama i jedna Spličanka, cura od akcije. Počela je pjevati još od malih nogu, pjevala je u školskom zboru, pa onda u crkvenom zboru. Nastupala je s jednim bendom, onda je prošla kroz jedan televizijski show, jer danas se to mora, a onda je odlučila da će biti sama svoja gazdarica. Glazbu, tekst i aranžman za njezinu pjesmu potpisuju redom Marko Tomasović, Štefanija Soldan i Damjan Pirović. Ona je Emina Arapović, ovo je Magla. Mislima daleko, svaki dan bih htjela biti drugi netko. Pa da se uvuče svima ispod kože, jer ja dobro lažem što se može. Svaki dan bih htjela gaziti oluje, pa da priča krene. Hvala pozdravljeni.